Školske knjige su sve što je Ula mogla pronaći u ruševinama koje su ostale iza izraelskog napada. Ovo je bio samo posljednji u Bejrutu. Južna predgrađa libanske prijestolnice meta su napada posljednjih dana. Kad je svanuo dan, razmjeri štete od tragedije postali su jasni. Stambene zgrade su se srušile. Booming. Vidjela sam dvoje djece sa povredama, Ali, Sila, Selin, Fatima, koja je imala divne zelene oči. Nisam mogla ništa vidjeti, samo djecu koja jauču i zazivaju majku, oca i Boga. Neutješna ova žena nije mogla razgovarati s nama, nadajući se da će pronaći svog brata živog ispod ruševina. Nisu ubijeni samo Libanci. Sirijski i sudanski radnici također su bili među mrtvima. Napad je došao bez upozorenja. Možda je bio usmjeren na određene pojedince. No kao i obično, većina žrtava bili su civili, uključujući žene i djecu. Do sad je više od 10 ljudi ubijeno u ovom masakru. Još uvijek se traga za 5 osoba, većinom djece. Broj žrtava u Libanu raste. Gotovo 2000 ljudi je ubijeno u proteklom mjesecu i nema prve linije u izraelskom ratu protiv Hezbolaha. Ovaj napad dogodio se preko puta glavne državne bolnice u Bejrutu. Spasioci još uvijek pokušavaju pronaći mrtve. Posljednjih dana izraelska vojska proširila je svoje ciljeve u Libanu. Gađa više od vojne infrastrukture, govoreći da želi uništiti Hezbolahovu ekonomsku moć i financijske mreže. Nije jasno zašto je ovaj kvart uništen, ali Hezbolah, koji se bori protiv izraelskih snaga duž granice, i dalje je prkosan, te odbija izraelske i američke uvjete za prekid vatre. Vjeruju da bi to predstavljalo predaju. Strah je sve veća eskalacija.